Pozdrav svima, nadam se da ste spremni za još jedan novi trening. Vježbe koje slijede pokazujem odmah, isti je princip, ponovit ćemo 4 vježbe u 2 ponavljanja sa 10 puta, odnosno 2 serije sa 10 ponavljanja. Prva vježbica, brojimo u sebi 10 puta, nakon jumping jacks ima već dobro poznat. Raširimo ruke, širimo noge, brojimo 10 puta. Nakon toga što smo napravili, odmah nastavljamo sa marincima, spuštamo se, izbacimo noge i dignem se gore. Možete napraviti skok, možete bez skoka. Ja ću napraviti bez skoka. Isto tako, 10 puta ponovimo. Nakon toga stavimo širi stav i radimo skokove u stranu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Slobodno možete napraviti prema naprijed. 1, 2, 3, 4. Po 10 puta ili s strane, ili naprijed, ili cijeli krug. I zadnja vježba. Ruke su opet na kukovima i podižem se visoko na prste, a petelje spuštam na pod. Visoko. Da otežemo vježbu, dignemo ruke iznad glave i dižemo se 10 puta na prste. Dakle, sve četiri vježbe ponoviti u 2 serije, po 10 ponavljanja, nakon toga kratko odmoriti, da bismo mogli nastaviti sa sljedećim dijelom treninga. Pripremni dio treninga radimo vježbice za izdržaj tijela kako bi mogli napraviti glavni dio treninga sa 100% snage. Pozicija s plekom, spuštam se na laktove i dižem se ponovo na dlanove, jedan pa drugi. Bitno je da se ne bacate, nego da budete čvrsti u cijelom tijelu, da možete izvesti vježbicu pravilno i točno. Sljedeća vježba, u stranu, plek, izdržaj, jedna ruka je na podu, a druga je uz tijelo, podignemo visoko kukove i držimo broj u sebi 10 puta, odnosno 10 sekundi. Poslije toga, rotacija u drugu stranu, ponavljamo postupak i brojimo 10 puta u sebi. Zadnja vježbica, ruke su pod stražnicom ili sa strane i držimo poziciju tako zvano veslača, također brojimo 10 sekundi i ponovimo postupak svih tri vježbica 2 puta. Nakon što smo napravili ove vježbice i dobro zagrijali tijelo, redite na glavni dio gdje ćemo malo se podsjetiti i ponoviti karate tehniku. Prva vježba, stavimo normalno u stav borbeni i radimo sambo zuki. Jedan, drugi i treći. I ponovno vratimo ga. Dakle, prva, druga, prva. Super. Nakon toga isto to radimo iz drugog stava i ponovimo 10 puta. Poslije toga, kidajući stav, radimo sa obje ruke udarac ispred tijela. Također 10 puta. Ponovo se vraćamo u stav prema naprijed i radimo u koraku sotouke, džakuzuki. Pa unatrag, sotouke, džakuzuki. Ponovo smo naprijed, pa smo ponovo natrag. Također, iz oba dva stava napraviti 10 puta ponavljanje u 2 serije. I treća vježba, šutouke, radimo ga u koraku i vraćamo se natrag. U koraku i vraćamo se natrag. Sve četiri vježbice ponoviti 2 serije po 10 ponavljanja, nakon toga se dobro odmoriti i onda nam preostaju vježbice snage i stezanje cijelog tijela. Dakle, zadnja vježbica, vježba za trup, sjedimo na pod, noge su savijene, stopala su na podu, ruke su iza glave i radimo podizanje trupa prema gore. Ovu vježbicu ćemo ponoviti 2 puta po 15 ponavljanja i nakon toga ćemo istegnuti cijelo tijelo i sa time bi bio gotov današnji trening. Nadam se da ste uživali, da ste napravili sve i da se dobro osjećate. Do tada, pozdrav!